dogovoru blokirani, jer protokol o pregovaranju podrazumijeva da se za vrijeme pregovora ne narušava socijalni mir i ne poduzimaju nikakve industrijske akcije. Ukoliko se javi situacija u kojoj mi procijenimo da više nema smisla ni koraka učiniti u pokušaju da se ipak nešto na neki način dogovori s poslodavcima, tada ćemo pokrenuti sve procedure za koje smo već naravno pozadinske pripreme obavili, da bismo doista za početak zamrznuli tu medijsku sliku Hrvatske na jedan dan. Vjerujemo da bi to mogla biti dovoljno jaka poruka koju onda neće trebati prenositi u medijima, niti će se morati poslodavci lomiti od muke hoće li u svom mediju ili neće objaviti da su njihovi vlastiti novinari, kao i drugi kolege, nezadovoljni. A to znači ovo vrlo brzo? A taj pojam vrlo brzo se kod nas može tumačiti za 30 dana i za 300 dana, ali mi smo odlučili da je ovo zadnja godina u kojoj možemo nešto napraviti na nacionalnom kolektivnom ugovoru. Rokove dogovorene s poslodavcima ovog časa imamo probijene za otprilike 4 mjeseca i uvjerenje je da kad smo žrtvovali 4 godine, onda možemo žrtvovati još 4 ili 6 tjedana da točno procijenimo situaciju i da vidimo možemo li, uzmimo, eto tako, proizvoljno do ove jeseni zaključiti tu priču o nacionalnom kolektivnom ugovoru. Čitali da je dao izvjesan svoj stav kroz Glasimo novina. Dakle, mnogo je, možda četvrtina broja je posvećena tome. Mislimo da je to dovoljno. Tužba, nešto na GSV-u, nešto u tripartitnom. Ja mislim da postoji netko ko bi trebao voditi brigu o tome i da što se tiče sindikata novinara, to nije naš posao, ali ti SMS-ovi su samo to je samo jedna slika situacije iza koje zapravo se skriva cijeli niz problema koji uistinu opterećuju našu profesiju. Ovaj segment nije nešto što ja mislim što bismo mi trebali rješavati, već postoje tijela, institucije u ovom društvu koja bi se trebala time baviti. Ono čime se mi trebamo baviti smo mi sami i naš položaj. Ja bih možda dodao samo 2 rečenice da sve ono što smo mahom govorili o tome kako utječe politika, kako sve ovi izvanjski faktori utječu na novinarstvo, to se iz ovih SMS-ova pokazalo i bez obzira što su oni privatne naravi, a naravno da privatnost uvijek treba štititi, mislim da je ovo što se desilo da je objavljeno u redu i da je izvjesni interes javnosti tu postojao da nam se pokaže ono što smo i sami znali prije. Mi nemamo instrumenata da reagiramo na sasvim izravne dokaze karteliranja velikih medija, ali računam da bismo mi od naših poslodavaca mogli nešto naučiti. Kako vidite, velike medijske kuće ulaze u nedopušteno karteliranje, a mi ne koristimo prilike niti da se na dopušten i zakonom predviđen način ujedinimo i izborimo nešto kroz svoje legalne institucije što nam pripada. Ima li još pitanja? Netko nije spomenuo obrazovanje novinara. Dosta novinara još uvijek sjede u HND-u sa srednjom školom, dosta nisu škole i ne uspije dobiti posao u novinarstvu. U drugim profesijama je to malo strože regulirano, ne može biti riješen kako nema diplomu. Pa kada će nam možda novinarstvo pa će to biti regulirano da... Izvrsno pitanje, kolegice. U početnoj fazi pregovora o nacionalnom kolektivnom ugovoru jedna od prvih prepreka bio je članak nacionalnog kolektivnog ugovora u kojima je Sindikat novinara Hrvatske predlagao da se podrazumijeva da je novinar akademski obrazovana osoba. Rukama i nogama poslodavci su branili svoje pravo da zapošljavaju koga oni žele
i nisu željeli prihvatiti odredbu po kojoj bi čak niti u formulaciji da bi bilo pristojno zapošljavati ljude s akademskim obrazovanjem, nego su tražili da se ostavi njihovo pravo da zapošljavaju ljude prema vlastitim kriterijima i vlastitim potrebama. Mi ne možemo zbog Europske povelje o slobodi medija braniti nikome pristup u profesiju licencom, premda se ideja o licenci premeće već po skupštinama, po našim okruglim stolovima i raspravama više od 10 godina. Ali jednako tako ne postoji zakonodavno-pravni okvir iz kojeg bismo mi izvukli argument i nametnuli poslodavcima rješenje koje bi rezultiralo zapošljavanjem primjereno obrazovanih ljudi u našoj profesiji. Možda to je jedan od razloga pada profesionalnih standarda, osim naravno vlasnika medija i novinara koji nisu dovoljno svješteni koja je njihova zapravo uloga i koje su prava. Pa puno je lakše ucjenjivati. Da. To je negdje u hrvatskom novinarskom društvu malo više od 50% je visoko obrazovanje. Ostatak je sa nižim obrazovanjem i mislim da i prije 10 godina to po prilici bilo tako, samo što su ipak postale izvjesne jače obaveze i želje poslodavca da njegovi novinari završe studij. Sada to više doista ne postoji. Privatni vlasnici do toga ništa ne držalo. To je, nažalost, doista sad. Toga se Hrvatska radiotelevizija i dalje drži. HINA, dakle ovi državni mediji, a privatni mediji uglavnom ne. Mada, znate, teško je očekivati od čovjeka koji je vlasnik ugostiteljskog lanca, autoprijevozničke tvrtke i usput je i mešetar poljoprivrednim proizvodima, da je njemu potreban netko tko ima akademsko obrazovanje, pa onda takve ljude traži oglasom u koje nudi zapošljavanje na rok od 30 dana i za to zaposlenje bi trebalo donijeti diplomu, znanje barem 2 strana jezika, ne znam kako iskustvo. I to sve traži netko tko je u ovaj naš medijski svijet pao nekom svemirskom slučajnošću, nekakvim čudnim pretvorbama, privatizacijama, a sam nije u stanju izgovoriti u kontinuitetu 4 slobodne rečenice da pri tome zadrži nekakav smisao. Mi ne možemo zatvarati oči nad činjenicom da mi danas imamo i takvih vlasnika medija. Jurimo na posao, jel da? Htio bih 2 praktične stvari, ako nema pitanja. U srijedu dodjeljujemo tradicionalne godišnje nagrade novinarskog društva. Tu je u 12 sati svečano dodjeljena nagrada. Ona se vezuje prirodno uz ovaj dan slobode medija, pa svi ste pozvani. I vjerovatno ste primijetili da je dole nakon više mjeseci proradio ponovno pres i to je vrlo pozitivna vijest vezana uz ovaj dan slobode medija. Sad bi mogli častiti kao Hvala vam lijepa.